Što je rak endometrija? Rak endometrija je rak koji se razvija u endometriju, sluznici maternice. Ova vrsta raka najčešće se javlja u žena u dobi između 60 i 70 godina, ali može utjecati na mlađe žene. To je najčešći oblik raka maternice. Prema Nacionalnom institutu za rak 7780 žena u Sjedinjenim američkim državama umrlo je od raka endometrija 2009 godine. Istraživači nisu svjesni točnog uzroka raka endometrija, ali preveliki estroge može igrati ulogu. Žena ima veći rizik od razvoja ove vrste raka ako je starija od 50 godina podvrgnuta je hormonskoj nadomjesnoj terapiji, nikad nije bila trudna ili ima povijest polipa u endometriju. Ostali čimbenici rizika uključuju pretilost, neplodnost i dijabetes. Žene koje su počele menstruaciju prije 12 godine ili su počele menopauzu nakon 50 godine života također su izložene većem riziku. Bijelkinje češće razvijaju ovu vrstu raka nego žene afričkog podrijetla. Simptomi raka endometrija uključuju abnormalne menstrualne periode, druga krvarenja između razdoblja i grčeve maternice ili bol u donjem dijelu trbuha. Za žene koje su prošle kroz menopauzu, jasan ili bijeli vaginalni iscidak može biti simptom. Ostali simptomi uključuju bol u zdjelici, bol tijekom spolnog odnosa i bol tijekom okrenja. Tipično, Rak endometrija se prvi put otkrije tijekom pregleda zdjelice. Liječnik može preporučiti transvaginalni ultrazvuk da traži abnormalnosti i isključi druge uvjete. Ako ultrazvuk identificira abnormalno tkivo, liječnik može izvesti biopsiju endometrija kako bi uklonio i analizirao tkivo. Liječnik može izvršiti dilataciju i kiretažu ako treba ukloniti dodatno tkivo. Potrebna su daljnja testiranja kako bi se odredila stadi raka ako se dijagnosticira žena. Najčešći tretman za rak endometrija je operacija za uklanjanje zahvaćenih tkiva i organa. Liječnik može preporučiti histerektomiju za uklanjanje maternice i moguće okolnih područja, kao što su jajovodi ili jajnici. Limfni čvorovi također mogu biti uklanjani ako je rak metastazirao ili se proširio, liječnik bi mogao preporučiti zračenje, hormonsku terapiju, ili kemoterapiju. Prognoza za žene s karcinomom endometrija varira ovisno o težini. Obično se diagnosticira u ranoj fazi, a stopa preživljavanja je visoka ako se rak ne širi na druge dijelove tijela. Za žene čiji rak metastazira, stopa preživljavanja je znatno niža. Žene mogu poboljšati svoje šanse da se ne razvije kendometrija održavanjem zdrave težine i redovitim vježbanjem. Upotreba oralnih kontraceptiva također smanjuje rizik za žene. Ova kori za oralne kontraceptive traje čak 10 godina nakon što ih žena prestane uzimati.